Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem ću s vama podijeliti kako sam u svom malom stanu napravila umjetni kamin koji izgleda kao pravi pravcati, koristeći jeftine dostupne materijale i jednostavnu obradu kako bi isto svatko ko ima malo volje mogao napraviti i sam. Ako vam se video svidi, ne zaboravite kliknuti palac gore, možete ga i podijeliti s prijateljima na društvenim mrežama, javite mi se svakako u komentarima. A ako ste novi na kanalu i želite gledati još mojih videa, pretplatite se na moj kanal, besplatno je, a kliknete li zvonce, možete dobiti obavijest o svakom novom videu kojeg objavim i sad možemo krenuti. U ovom kutu je do sada stajala jelka i ovo je prvi put da nisam bila jako tužna što je skidam, jer sam se jedva čekala uhvatiti ovog projekta kojeg sam smišljala u glavi od kad sam baš prije Božića slučajno pronašla ovu kutiju s LED vatricom i kupila je, iako zaista nisam odmah znala što ću s njom, jer to je bilo najbliže kaminu kojeg sam oduvijek željela imati, ali sam se već bila pomirila s činjenicom da je to u trenutnim okolnostima nemoguće. Najveći razlog tome je što je teoretski jedino mjesto u stanu u kojem bi eventualno mogao stajati kamin ovaj kut u kojeg pak dolazi jelka, koje se naravno ne mogu odreći, i tu mi je sinula ideja što ako napravim konstrukciju koja se može pomicati. I tu je sve krenulo. Vi ste na početku videa vidjeli konačni proizvod, pa će vam biti lakše pratiti postupak jer ćete znati što radim, ali meni, koja sam sve to imala samo u glavi, jako zamišljeno i isprojektirano do zadnjeg detalja, nije bilo lako. Ideja je bila da cijela konstrukcija počiva na jednoj čvrstoj ploči koja će se naslanjati na kut i moći će se pomicati. I tek sad kad sam skinula jelku sam uopće mogla izmjeriti kolika bi ploča trebala biti široka. U ovoj fazi mi je bilo najbitnije da dobro odredim mjere ploče, jer jednom kad se izreže gotovo je. Nije to bila jedina neizvjesnost, bilo je pitanje hoće li mi je u dućanu htjeti odrezati, a kako je ploča morala biti u jednom komadu, također je bilo pitanje hoće li mi stati u auto. Ali nakon što mi se prodavac smilovao, jer sam mu ispričala svoj cijeli bijesni plan i izrezao mi ploču, nakon što je ista na neko čudo stala u auto i kad je nakon svega sjela u kut točno po gabaritima, nitko nije bio sretniji od mene, jer sam tada znala da će moj projekt, iako imam još dosta posla pred sobom, ipak uspješno završiti. Odlučila sam se za gips ploču jer je dovoljno čvrsta, a opet lagana, jeftina i podatna za obradu. Ja imam doma ovu alatku koja je odlična za ovakve jednostavne priručne radove, ali se u principu može rezati malom ručnom pilicom. Prvo sam na dnu ploče sa svake strane odrezala utore zbog lajsnih parketa kako bi mogla potpuno prijanjati uza zid. Potom sam krenula izrađivati klupicu kamina. Odlučila sam se za stiropor jer je dovoljno čvrst, lagan i jednostavan za obradu. Ploča stiropora je visoka 5 cm, pa mi je trebalo 6 katova kako bi postigla željenu visinu klupice od 30 cm, što znači da sam trebala svaku ploču izrezati na 3 jednaka dijela. To nije bio problem izmjeriti, a za povlačenje ravnih crta sam koristila dasku koju sam kupila za pokrov klupice. Kao što sam rekla, stiropor je jednostavan za obradu, pa je dovoljan oštar nožić i malo strpljenja i snage, jer je ipak malo teže nego što izgleda na ubrzanoj snimci. Dijelovi mi nisu ispali baš savršeno ravni, ali to nije toliko bitno jer ću ih i onako obložiti, a lijepo prijanjaju jedan uz drugi, da ih na kraju nije bilo potrebno lijepiti kako sam prvo planirala, već je bilo sasvim dovoljno samo ih obujmiti krep trakom. Tako sam dobila kompaktan i čvrst potporanj klupi koji je sad bilo potrebno izrezati da prijanja uza zid i ploču. Tu mi opet nije bilo bitno da je savršeno izrezano, a kako dužina ploča i onako nije dovoljna da idu cijelom svojom širinom od zida do zida, samo sam ih podrezala u jednom dijelu kutova i nakon toga još malo skratila najdonju ploču, opet zbog lajsne parketa. Puno veći izazov je bio izrezati dasku za pokrov klupe, jer ona u potpunosti ide od zida do zida i mora savršeno prijanjati uza sve površine, tako da tu nije smjelo biti pogreške. Srećom, mom dragom, za razliku od mene, matematika nije mrska, pa smo smislili dobar pristup ovom mjerenju. Ukratko
Ukratko, polazište je kut od 45 stupnjeva, a koji se dobije tako da se spoje dvije jednake dužine. U ovom slučaju je to širina daske i dalje je lako samo odmjeriti izmjerenu dužinu od zida do zida, unutarnju i vanjsku. Dasku sam izrezala isto s ovom fantastičnom alatkom koja, kao što možete vidjeti, ima i nastavak za brušenje, pa sam dasku i pobrusila. Ovo je bilo prvi put da sam koristila ovaj nastavak i bila sam oduševljena. I tada, daska se savršeno uklopila. Sljedeći korak je bio na isti način odrezati i ovu gredu koja će mi biti polica na kaminu, a koju sam već imala doma. Kako je princip već isproban, ovo je bilo lagano, sve sam ponovila kao i kod klupe, samo što ovdje nije bilo neizvjesnosti hoću li je dobro izrezati. Sljedeći izazov je bio izmjeriti rupu u koju će ići kutija, što sam mogla tek sad kad je klupa bila gotova, jer sam htjela da budu u ravnini. Polazište mi je bila sredina ekrana, pa sam se po tome ravnala kod mjerenja da rupa kad u nju dođe ekran bude točno na sredini i da počinje odmah iznad klupe. Sad se već lagano počeo nazirati neki kamen, ali ono što će mu dati konačni izgled je tapeta koja izgleda kao pravi zidani kamen, jer sam htjela da moj kamin izgleda kao da je sazidan u dimnjaku. Ja sam se odlučila za tapetu koja se mora lijepiti ljepilom, iako je bilo zakupiti istih takvih samoljepivih, ali su role kraće i dosta skuplje, a meni bi za ovu površinu trebale dvije, pa sam si zadala još malo posla jer ipak u životu tapete još nisam lijepila, pa zašto da ne probam i to. Kod tapeta s uzorkom je bitno kod slaganja jedne do druge paziti da se teksturom pogode. Ja sam trebala malo izvući rolu dok mi se uzorci nisu poklopili, ali nije bio problem jer ću taj višak i onako koristiti za klupicu. Priprema ljepila je bila jako jednostavna. Ja sam samo omjere umanjila za trećinu jer sam ga koristila za puno manji dio površine nego za koji je bio predviđen. Ljepilo dolazi u prahu i treba se smiješati sa hladnom vodom, brzo miješajući, ostaviti na 15 minuta i nakon toga ponovo dobro promiješati. Kao što vidite, ljepilo postane jako gusto, zbog čega tapeta odmah prijanja bez čekanja da se posuši. Ljepilo sam nanijela s rolom za farbanje i dalje je trebalo oprezno položiti tapete, jer iako se ljepilo ne posuši odmah i imate mogućnost manje manipulacija tapetom nakon što je prislonite na ljepilo, najbolje je odmah što pravilnije ostaviti, pa je ovdje požaljan asistent, kao što je to meni bio moj zet, kojeg moram pohvaliti jer se jako trudio ne zaklanjati u potpunosti kameru. Podvinula sam viškove tapete, porezavši ih tamo gdje je to bilo potrebno i kasnije sam još te dijelove sa stražnje strane ploče zalijepila krep trakom, što nisam stigla snimiti, ali to svakako preporučujem, iako nije nužno. Sad kad je ploča gotova, spremna je za fiksiranje na zid, koje, ponavljam, mora biti privremeno, pa sam zato smislila ovaj princip s čavlima koji se uvijek lako mogu izvući, a opet dovoljno čvrsto drže ploču jer ih ploča pritišće. U kamen je potrebno prekriti još i klupicu, za što ću koristiti komad tapete koji mi je preostao od prije. Srećom, ovdje su mi se uzorci odmah poklopili, pa nisam morala baš ništa bacati. Ja sam prvo planirala i ovdje lijepiti tapetu, za što sam ostavila ljepilo, ali sam shvatila da će biti dovoljno samo spojiti tapete i njima obujmiti stiropor, učvrstivši ih krep trakom, dok će ih daska još dodatno fiksirati.
Gredu za policu sam postavila na nosače koji se jednostavno mogu šarafiti direktno u gips ploču bez potrebe bušenja. Još mi je samo preostalo pofarbati drvene dijelove, za što sam koristila farbu koju imam doma i već sam je koristila u nekoliko videa, a odlična mi je jer iako drvo oboja ostavi vidljivim njegove godove, što je uvijek moj cilj, osobito sad kad su ova dva komada drveta potpuno različitih boja međusobno i od kamena na kaminu, pa će ih ovo ujednačiti, a opet ostaviti onaj karakterističan izgled prirodnog drveta. Upravo se to i dogodilo, moj kamin je poprimio svoj konačan izgled, a ja sam dobila kamin kakav sam oduvijek željela. Možete zamisliti koliko se veselim dekorirati ga, ali to ćemo ostaviti za sljedeći video. Sad ću vam samo još pokazati kako sam u potpunosti zadovoljila osnovni uvjet ovog mog kamina, da ga mogu lagano sastavljati i rastavljati, i to bi bilo to. Hvala vam što ste izdržali do kraja videa, puno vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem. Bog!